Dakle, izložba je gostujuća u potrazi za Konradom, priče jednog pomorca, jednog pisca pomorca. Izložba je inače talijanskog autora Giancarlo Coste i Perangela Capadonica. Oni su autori te izložbe, oni su zapravo radili tu izložbu za Muzej mora u Genovi. Ta izložba je bila tamo jako dobro primljena, nakon toga eto, bila je u Cesenatiku i došla je k nama. Izložba je koncipirana kao putujuća i uglavnom sve se, zapravo cijela priča je na panoima, a mi smo je malo onako dekorirali, da tako kažem, sa predmetima iz našeg fundusa, s obzirom da je razdoblje Josefa Konrada, koje on opisuje i život kakav je živio kao mornar i kao pisac, vezano i uz povijest našega kraja, znači razdoblje jedrenjaka, kraj 19. stoljeća, o čemu zapravo naš muzej može puno reći. Imamo vrlo bogat fundus upravo vezan uz jedrenjake i kraj 19. stoljeća. To smo htjeli i pokazati i zapravo se na neki način priključiti toj priči Josefa Konrada, gdje on opisuje mornare, njihov život, a mnogi među njima bili su i sa naših obala, tako da je priče o kojima priča Konrad su zapravo i priče o našim ljudima. Od izložaka prvenstveno smo se nekako vodili s mišlju da prikažemo javnosti izložke one koje na neki način odgovaraju samoj temi izložbe. Znači, kako je sam Joseph Conrad boravio dosta u Africi, izložili smo recimo orijentalna oružja, znači afričkih naroda. Zatim sa samog Dalekog istoka također isto neke određene eksponate koje govore o njegovom boravku u tim zemljama i elemente brodske opreme, znači kao što su brodske ljestve koje se vidi na nekim slikama, nautički instrumenti, makete, postavili smo 3 makete znači iz našeg fundusa. Također su izloženi recimo dijelovi i borbene opreme, na primjer, tih indijanskih naroda, znači sa područja Afrike, Azije, u područjima kojima je sam Konrad boravio. Ali sve to, kažem, iz našeg fundusa, naše građe. Pa razvoj jedrenjaka je baš bio posebno bitan za Rijeku, zato što su se nekako jedrenjaci najduže baš nekako u Rijeci zadržali. Naime, ona je još 1880. godina se još jedrenjaci grade u Rijeci i to čak jedrenjaci za dugu plovidbu u riječkim brodogradilištima, a bez obzira na činjenicu što je tada isto već je se i osnovala prva riječka parobrodarska kompanija za dugu plovidbu, ali jedrenjaci se nisu baš tako jednostavno dali iz plovidbe i inače iz te trgovine u to vrijeme. Oni su bili specifični po tome jer se njima recimo mogla prevoziti određena građa koja baš se s parobrodima, onim prvim parobrodima i nije baš mogla i oni su prvenstveno služili za putničku plovidbu, a kasnije su se gradili puno veći parobrodi koji su prevozili i teret. A naravno to je doba i vrijeme riječkog najvećeg uspona kao grada, jer početak 20. stoljeća je smjestio u položaj ne samo jadranske, nego općenito mediteranske, jedne od većih mediteranskih luka za prekooceansku plovidbu, što je sve rezultiralo vrhuncem, znači do samog početka Prvog svjetskog rata.